Dijabetes, tihi ubojica, podmukla i sve učestalija bolest modernog društva. Ova bolest je opasna jer u velikom broju slučajeva dugo ostaje neotkrivena, a neliječena bolest donosi komplikacije koje čak mogu ugroziti život. Meni je doktor rekao da može samo prvom da to provjeravam i ja to tako nekad dođem, provjerujem drugo ništa. Šta ću? Preporučujem ljudi ko osjeti normalno da doje provjeri, da se podržava toga. A provjeriti koliki im je šećer imali su građani Slavonskog Broda ove subote u više gradskih ljekarni. Povodom Svjetskog dana šećerne bolesti, rano otkrivanje i liječenje, ističu stručnjaci, ključni su za prevenciju komplikacija izazvanih dijabetesom kao i za postizanje zdravlja. Dijabetes je jako teška i opasna bolest. Uništava polako organizam, uništava sve. Kroz ove 32 godine i sama sam na sebi osjetila puno promjene i to, ali sam aktivna, održavam i vodim računa o tome, jer to je najbitnije, da čovjek sam sebi to kaže, to mora biti, to sam prihvatio, idem dalje. Svi možemo sami sebi pomoći puno. Udruga dijabetičara nekada je imala 300-tinjak članova, danas se taj broj itekako smanjio. Nažalost, ljudi umiru, bilo nas je skoro 300, samo u Brodskoj udruzi. Ali koliko sam čula, 450 milijuna ljudi u cijelom svijetu, znači kad podijelite to je strašno, a šećer, što je najžalosnije, moždani, srčani, gubi se vid, ljudima ne daj Bože doći do amputacije, palca krene, pa noge, Mislim, stvarno treba čovjek razmisliti da je to jedna opaka bolest. Svi smo mi izvana ljudi, ali treba se malo razmisliti. Katarina se s dijabetesom nosi već punih 30 godina. Svakodnevna borba, no uz promjene navika, ona je primjer da je s ovom bolešću moguće živjeti dugo i kvalitetno.